Hrvatska nema posebni zakon kako se postupa sa arhivskom građom Ureda predsjednika države. I to je jedan veliki nedostatak. Tako da se zapravo ne zna kako se postupa. Jer vi možete narednog nasljednika, predsjednik može narednog nasljednika onesposobiti na taj način da svu ovu građu pošalje u arhiv Hrvatske i kaže ja sam to uredno predao, a da budući predsjednik naprosto nema više pristupa tome.